temeljem ovlasti što mi ih daje Ustav Republike Hrvatske, koji ne samo što me definira kao sukreatora vanjske politike, nego i propisuje da sam odgovoran za obranu neovisnosti i teritorijalne cjelovitosti Republike Hrvatske. Smatram svojom dužnošću da vam se kao predsjednik Republike večeras obratim. Povod je trenutno stanje naših odnosa sa susjednom Republikom Slovenijom, odnosno, sasvim konkretno, potezi službene Ljubljane koji zaustavljaju naš put prema Europskoj uniji, a prijete da će zaustaviti i naš put prema uključivanju u NATO savez. Time su, bez i najmanje krivnje na našoj strani, dovedena u pitanje dva prioritetna cilja hrvatske vanjske politike. Podsjetit ću još jednom, naš spor oko granice, poglavito oko granice na moru, traje praktično od osamostaljenja dvaju država. U samom početku razgovora o tome kako da ga riješimo, slovenska je strana inzistirala na rješenju zasnovanom na primjeni međunarodnog prava. Mi smo na to pristali i to je i danas naša pozicija. Nažalost, politička elita susjedne države procijenila je da može svoje članstvo u Europskoj uniji i NATO zloupotrijebiti na način da nas ucjenjuje, drugim riječima, da zaustavi naše pregovore s Europskom unijom, ako ne prihvatimo promijenjeno slovensko stanovište, prema kojemu granični spor ne treba rješavati ni u skladu s međunarodnim pravom, ni pred međunarodnim sudskom instancom, nego primjenom načela pravičnosti, a zapravo političkim dogovorom. Tome je jučer dodan i novi element. Otvorena su vrata o održavanju referenduma u Sloveniji o našemu članstvu u Atlantskom savezu. Usprkos činjenici da je Slovenija bila među zemljama članicama NATO, koje su nas prije nepune godinu dana pozvale u članstvo toga saveza. Toliko o dosljednosti. A u izjavi Državnog zbora navedene su kao nesporne činjenice neke stvari koje mi s razlogom i dokazima osporavamo. Dakle, tu imamo spor oko činjenica što jest, a što nije. Takav se spor ne može riješiti izjavom jedne strane, nego upravo traži angažiranje treće strane, i to suda. Odbacujući pravilo rimskog prava koje kaže da se činjenice dokazuju, dok se pravo izvodi iz propisa, odnosno da o činjenicama odlučuje sud. Slovenska strana zanemaruje europske tradicije, na koje se tako voli pozivati. Toliko o europejstvu. Situacija u koju smo dovedeni, ponavljam, ne svojom krivnjom, zabrinjavajuće, pogotovo ako se ima na umu da će se usporavanje našega puta u Europsku uniju i NATO nesumnjivo odraziti i na druge zemlje regije, pa i na cijeli koncept europskog ujedinjavanja, odnosno formiranja takvoga Atlantskog saveza koji će biti prilagođen uvjetima današnjeg vremena i osposobljen da u tim uvjetima i djeluje. Upravo zato želim jasno naglasiti kako od sada slovensko blokiranje naših pregovora s Europskom unijom i ozbiljna prijetnja mogućnosti našeg ulaska u NATO nije više samo problem Republike Hrvatske. To je problem i Europske unije i NATO saveza. I to je moja poruka i vama, građankama i građanima Republike Hrvatske, ali i međunarodnim krugovima. O našim dobrim namjerama nema i ne može biti nikakve dvojbe, baš kao što ne može biti nikakve dvojbe ni oko naše spremnosti na razvijanje dobrih odnosa s Republikom Slovenijom, odnosno na pomaganje ostalim zemljama regije u ostvarivanju njihovih europskih aspiracija. No u isto vrijeme, dok prihvaćamo i svaku pomoć sa strane, ne može biti dvojbe ni oko sljedećega. Republika Hrvatska ustrajat će na tome da se sporna pitanja s Republikom Slovenijom rješavaju primjenom međunarodnog prava i pred međunarodnom sudskom instancom. Mi time ništa ne prejudiciramo, upravo suprotno, unaprijed prihvaćamo svaku odluku suda zasnovanu na međunarodnom pravu, ma kakva ona bila. A što se izmišljene dileme oko slovenskog pristupa otvorenom moru tiče, moram zaključno reći kako to uopće nije predmet spora, jer je to pitanje riješeno Konvencijom Ujedinjenih naroda o pravu mora. Dakle, dovedeni smo u situaciju koja je nepovoljna, ali to ne znači da treba dodatno dramatizirati ili otvoriti ventile negativnim emocijama. Upravo sada i upravo usprkos politici službene Ljubljane moramo učiniti sve što možemo da se ne pokvare odnosi među građanima naših dviju zemalja.
Nećemo vući ishitrene poteze, nećemo se razbacivati velikim riječima i frazama, ustrajat ćemo na činjenicama i na tome da se spor može riješiti samo pred Međunarodnim sudom i temeljem primjene međunarodnog prava. Odgovornost je, dakle, na onima koji to odbijaju. To moraju znati u Hrvatskoj i to moraju znati i u Sloveniji, ali to moraju znati i u svijetu. A što se tiče našega ulaska u Europsku uniju i NATO, uvjeramo vas da će Hrvatska svoje članstvo u tim integracijama ostvariti. Možda ne onda kad smo to s razlogom očekivali i predviđali, ali mi ćemo postati članica i Europske unije i NATO saveza. A sve reforme koje su za to potrebne provodit ćemo i dalje. I provest ćemo ih zbog nas i naše budućnosti. Hvala.